Poštovane dame i gospodo, dragi naši gosti iz Osječko-baranjske županije, poštovani gospodine Pek, zaista mi je zadovoljstvo u ovom teškom za sve Hrvate danu u studenom, svakog studenoga svake godine vas pozdraviti, ali zahvaliti ste vam se da ste došli u likom broju i pokazali na jedan način pijetet za naše najveće žrtve Vukovara i Škabrnje i na taj način, na neki način dali obol koji svi dajemo ovih dana, posebno danas 18. na obljetnicu 33. pada Vukovara, onim našim najboljima koji su ginuli za našu domovinu. Na početku bih vas zamolio za minutu šutnje za sve žrtve, ali i za sve poginule braniteljice i branitelje, ne samo Vukovara i Škabrnje, nego cijele Hrvatske u Domovinskom ratu i za sve žrtve Domovinskog rata. Neka im je vječna slava i hvala. Poštovane dame i gospodo, svi mi koji smo ovdje u Berlinu, mi kao diplomati, a i vi koji ovdje živite već čitav niz godina, znate šta znači kultura sjećanja. Kultura sjećanja je, rekao bih, temelj naše zapadne civilizacije. Svjedoci smo u Njemačkoj, u Berlinu, da koliko se pažnje posvećuje svim važnim, ključnim događajima kada je riječ o ovoj zemlji. To činimo i mi u Republici Hrvatskoj i zato mi je veliko zadovoljstvo da su s nama naši gosti iz zajednice povratnika Osječko-baranjske županije na čelu sa gospodinom Pekom, s kojima ćemo imati lijepu večeru koju ćemo puno toga čuti o aktivnostima njihove zajednice, ali i svim ovim događajima vidjet ćete izložbu i film koji su bili od ključne važnosti za našu domovinu Republiku Hrvatsku. Kultura sjećanja je kultura, kada je riječ o ovome danu, kojem sam već nešto rekao, sjećanja na one najbolje od naših čeri i sinova, najbolje od naših majki i roditelja, koji su dali svoj život i dali svoj doprinos za sve ono što je uslijedilo nakon tragičnih trenutaka u Vukovaru, u Škabrnji, u cijeloj toj sumornoj, teškoj jeseni 1991. godine. Uvjeren sam da su žrtve Vukovara i Škabrnje doprinijele da samo 4 godine nakon tih tragičnih događaja, nezapamćenih tada u Europi, obranimo našu zemlju, mirno je reintegriramo. Danas ćemo čuti nešto od gospodina Peka i njegovih suradnica, kolegica i kolega o tome i postignemo pobjedu koja je vidljiva i danas, jer smo se integrirali u punom smislu ono što smo od početka htjeli, što je htio, što je bila zamisao i prvoga predsjednika doktora Franje Tuđmana, da Hrvatska bude demokratska zemlja i potpuno se integrirana u zapadno društvo. No, u to doba, vidjet ćete to danas, vidjet ćete na filmu i razgovoru s našim dragim prijateljicama i prijateljima, Hrvatska nije imala puno saveznika. Sjetimo se te jeseni 1991. godine. Prisjećamo se i gledamo, radimo paralele sa zbivanjima danas u Europi i u svijetu, koja su isto tako, mogu reći, u dobroj mjeri dramatična. I vidimo i pomažemo našim prijateljima u Ukrajini, jer smo sve to mi prošli. Tada je Vukovar bio Mariupolj i tada smo prošli i vidjeli one iste scenarije koje su se zbivali 1991. godine u Hrvatskoj povodom velikosrpske agresije JNA. Dakle, to danas vidimo u Ukrajini i na nekim drugim dijelovima Europe. Hrvatska, za razliku od nekih drugih situacija, nije imala saveznika u to doba. Vrlo ih je bilo malo. I to su iznijeli svi ti hrabri ljudi zbog kojih smo mi danas ovdje, između ostaloga, da se prisjetimo, dakle, svih žrtava koji su omogućili da danas možemo ovdje živjeti u miru, u slobodi i sa dobrim razvojem. Želio bih reći da je kultura sjećanja iznimno bitna da bi upravo prenosili te povijesne informacije i ono što nas čini Hrvatskom i pobjedničkom zemljom,
na mlađe generacije. To činimo i zbog toga mi je jako drago da na današnji dan imamo ovdje naše goste iz Osječko-baranjske županije, zajednicu povratnika. Jer ćete puno toga, svi ćemo puno toga naučiti o onome što se zbivalo tih dana, kakva je bila patnja i bol hrvatskog naroda, pa sve do trenutaka kada smo ostvarili jednu veliku diplomatsku pobjedu o kojoj će nam reći naši dragi prijatelji iz županije, a to je bila mirna reintegracija istočne Slavonije. Dakle, imamo Erdutski sporazum, imamo velike napore koji su učinili tu mirovnu operaciju, rekao bih možda i ponajbolju, najuspješniju mirovnu operaciju UN-a u povijesti, koja je završila s uspjehom, koja je završila tako da smo reintegrirali našu domovinu bez žrtava. U tom pogledu zajednica povratnika je učinila jako puno, tome ćemo čuti nešto više, a meni je jako drago da možemo prenijeti takve informacije na mlađe generacije, također da svi možemo dodatno educirati onome što su bili ključni trenuci tada za Republiku Hrvatsku. Ako nastavljamo, na kraju bih želio reći sa obilježavanjem Vukovara i Škabrnje, tog jednog od ključnih, možda i ključnoga trenutka u novijoj hrvatskoj povijesti, tragičnog ali ključnoga, na način da uvijek imamo goste iz Hrvatske i nastavit ćemo s tom tradicijom. Prošle godine, ako se sjećate, bile su žene braniteljice iz Vukovarsko-srijemske županije, predstavili nam svoje radove, a ove godine ćemo čuti nešto više o tome kakav je rad zajednice povratnika i što se to zbivalo u našoj domovini 1991. godine, sa pogledom prema naprijed i sa željom da kroz kulturu sjećanja prenosimo važne informacije na buduće i nove generacije. Još jednom velika vam hvala da ste došli u velikom broju. Ja bih vas sada pozvao da pređemo preko u drugu dvoranu gdje će imati jedan kratki film i također obraćanje gospodina Peka, kolega Nimac iz Veleposlanstva će reći također nešto više o projektu i nakon toga vas pozivamo i na paljenje svijeće ispred našeg veleposlanstva. Velika vam hvala da ste došli i nadam se da ćete imati lijepu i korisnu edukativnu večer.